Evo ga, nastavljamo tamo gdje nismo stali, samo se još moram sjetiti o čemu je seminar. Znate, kad držiš 6-7 seminara odjednom, nekad ti se jednostavno sve zbrčka u glavi i dođeš na seminar koji govori o krštenju u Duhu Svetom i ti ideš propovijedati o bračnoj ljubavi. Tako da ako ja u pola predavanja počnem propovijedati o bračnoj ljubavi, to je zato što, znate, ipak godine su tu i tako. Volimo te Isuse, dakle seminar radnicima, a kad kaže radnicima, to je Otac Isus. Osobno tebi govori, vidi, žetva je velika, a radnika je malo. Duše propadaju. Moja djeca ne mare, što ćeš ti učiniti? Volimo, ja hoću da vi ovo shvatite osobno. Jer duše propadaju. Ne mare za njega, a on ih ne može osloviti da ih ne prisili. Mora im progovoriti kroz ljudska usta. A mi smo tu da im to omogućimo. Njemu i njima. Njemu da govori, njima da čuju. To je naš sveti zadatak. Volimo te Isuse. Objava 5 u ovom poglavlju, dakle, to je treće poglavlje u knjižnici broj 20, novo izdanje, ovaj krug koji silazi s neba, ima 6 objava, hvala ti Isuse. Ovo je objava 5.4.4.3, naziva duhovna suša. Suša bi bilo odsustvo vode. A misli se na živu vodu i u nazivu odmah kaže voda života. I onda buđenje duhovne gladi. Mi smo ti koji u njima, koji su toliko propale da više ni ne žude, nemaju glad za onime što jedino može dušu nahraniti. Mi smo ti da u njima, koji imaju sveti zadatak, da u njima probude tu glad. Koju moraju imati da se otvore. Jer bez toga su im vrata srca zatvorena. I on ne može ući. Ne može im dostaviti ono što je najpotrebnije, najvrijednije. Kruh s neba, živu vodu, svjetlo i snagu. Bez kojih naše duše ne mogu. Ne jedna može, druga ne može. Neka može malo pa ne može, pa možda ipak može. Ne, ne mogu postići cilj zbog kojeg žive na zemlji. I nije li to tragično? Pazi, vi bi, kaže Otac, trebali zgrabiti svaku priliku da budete aktivni za mene i za moje kraljestvo. E sad nam to želi poručiti. Prva rečenica sjeme života kojeg želi posaditi u našu dušu. Ovo je baš jako zanimljivo, znate, jer ima ljudi koji me slušaju kao ono na crno, znate, Nikodem i to, mi sad kuže one da tu, naravno, više, bolje, dalje, šire, dublje nego što oni imaju ili što su ih učile. I sad odjedan put ovako zakonito, znači sad pravi tražitelj, pravi tražitelj. Znate zašto se pravi tražitelj zove pravi tražitelj? Jer je pravi tražitelj. On nije pristran. Pravi tražitelj će primiti istinu i kroz mene, iako nismo u istoj crkvi. Kao što ću ja kao pravi tražitelj primiti istinu od njega, iako nismo u istoj crkvi. Ne tražim ja njega, nego to. I meni je svejedno kroz koga dolazi. Ja tražim to. To su pravi tražitelji. I sad ovi pravi tražitelji Nikodemi u crkvama. Pravilo prve i zadnje rečenice nikad čuo. Ali koliko to pomaže kad čitaš sveto pismo. Jer ono je generalno takvo i pojedinačno. Svaki prorok, svako pogled, svaki odlomak ima svoju zakonitost. Vrlo, vrlo važno. Stoga obratite uvijek pažnju na prvu rečenicu kad čitate neki odlomak, neko poglavlje, volimo te Isuse, da bi mogli shvatiti. Jer kad shvatiš, to je kao nukleus. Kao atom, znate. Elektron. Ali se vrti oko njega.
I kad imaš jezgro, onda lakše uhvatiš sve riječi, sve se spaja. I to onda valjano ili pravo tumačenje. Ja vam se ovo sviđa. Je ovo super? Evo Isuse, ja se molim, ne samo da vi, nego svi oni, primi ove moćne istine u srce. Tražite istinu od njega, koji je vječna istina. Zanemari čovjek, otvori srce. Moli se da te zaštiti od zloga, ali žudi da ti objavi istinu. I primit ćeš je. I onda ustravi istine, oslobodit će te. I znaćeš Ivan 8 stihovi 31 i 32, Ivan 7 stihovi 16 i 17, da li ovaj nauk od Boga i Oca ili od ljudi, znaćeš u sebi. I to ti više ni jedan čovjek neće moći oduzeti. Vi bi trebali zgrabiti svaku priliku da budete aktivni za mene i za moje kraljevstvo. Točka. To je poruka. U konačnici, nakon ove objave, kad je shvatimo srcem i primimo ne samo svjetlo nego i snagu, mi bi trebali zgrabiti svaku priliku da budemo aktivni za njega i za njegovo kraljevstvo. Nastavlja, objašnjava. Treba biti probuđena duhovna glad. Vi trebate razdjeljivati uzorke hrane. Ovo je super. Znate, recimo, cure, kad im daš uzorak parfema. Znaš, cure, ili ne znam, dezića, ili nemam pojma. Uzorak, imate cure. To vjerojatno kužite bolje nego dečki. A možda ima i ovih feminiziranih dečki. Biće i oni da provode vrijeme po ovim tamo policama sa parfemima. I uzorak, kužite, e tako mi. Kad ovo malo, wow. Pa ili ovi što prodaju na štandovima, pa ovi mudri znaju, probaj meda, probaj ulja, probaj ovo, probaj ono, probaj kobasicu, probaj ovo, probaj, wow. To smo mi. Dođi, probaj. Pazi, treba biti probuđena duhovna glad. Vi trebate razdjeljivati uzorke hrane. Pazi, i u vjeri u mene također uvijek moć biti svjesni moga blagoslova. Koji blagoslov? Pa onog o kojem smo govorili u prvom predavanju. Neću te ostaviti. To je blagoslovljen rad. Koji blagoslov? Onog iz drugog predavanja. Rad će biti uspješan. To je blagoslov. I uvijek moći u vjeri također biti svjesni mog blagoslova, tako da vaš rad bude uspješan. To je velika suša ili neplodnost. Zamisli, može se prevesti reći kao suša i neplodnost, jer suša i neplodnost su povezane. Suša, neplodnost, duhovna pustinja gdje ne napreduje nikakav život. I u tu pustinju vi trebate donijeti plodnost. A zamisli to, imaš čovjeka koji je ništa za kraljevstvo jer ne donosi nikakav rod i onda postane vrta. I mnogi se mogu nahraniti. Wow! To smo mi. Mislim, ja, evo, to sam ja. Pazi. To je velika suša ili neplodnost, duhovna pustinja gdje ne napreduje nikakav život i u tu pustinju vi trebate donijeti plodnost. Plan koji izgleda gotovo neizvediv nekad kad vidiš ljude, a ipak je moguć. Kako? Ako je, joj je, toj pustinji dovedena živa voda. The living water. Živa voda. Ako je uistinu nešto oživljavajuće doneseno u pustinju i brižna njega posvećena izbijajućem sjemenu, dok su još onako nježne vlate, dok je ranjivo, i brižna njega posvećena izbijajućem sjemenu,
Ako se sa mnogo ljubavi i strpljenja moja riječ, prava voda života, nosi svugdje gdje su ljudska srca pusta i prazna i trebaju novo oživljavanje. I taj cijeli proces, evo, otkrivamo sad već jedno vrijeme, godinicu i nešto, do dvije, u ovim predavanjima u seriji sta duhovno značenje u riječi Božje starog zavjeta, jer je knjiga Postanka prvo poglavlje, naravno završit ćemo sa knjigom Postanka drugo poglavlje, 17. stih, upozorenje kako ostati u raju, hvala ti Isuse, ali to je to. Proces, zemlja pusta i prazna, bezdan, i onda svjetlo. Bi svjetlo, ja sam svjetlo svijeta. I onda svjetlo i snaga i počinju se razdvajati vode, počinješ imati shvaćanje, odvajaš svjetovno prirodno znanje koje znaš razlučiti, aha, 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 i onda tla. Pojavi se kopno. I onda kopno, život. Volimo te, Isuse. Jeste vi oduševljeni s riječu Božje? O, volimo te, Isuse. Hvala ti, Isuse. Mora se probuditi duhovna glad u ljudskim srcima. Kako? Pa, ja vas to naučavam godinama ovako. Kako će sebičnog čovjeka potaknuti na nesebično djelovanje? Tako što mu sebičnosti prikažeš da je to za njega bolje. Pa ne može se sebičan u nesebičnosti pokrenuti. Zato se zove sebičan. Pa kako? Sebičnog pokrenut na nesebično. Pa što čini sebičnoga? Pa sebičnost. Želi sebi najbolje. To ti govorim. Ovo je bolje. Dobro? Kako ćeš mu to dokazat? Pa mora vidi po tebi. Pa on zna da mu nije dobro. Možda je složio facu da pred drugima izgleda ko dam, ali zna on, u kupatilu na večer prije spavanja, kad se gleda ogledalo, pere zube, kad legne u sobici, sam zatvori svjetla, hvala, zna da nije dobro, a ti sjajiš. Uzmi, besplatno je. Jeste sa mnom? Tako se budi glad. Mic, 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 mic. Pi, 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 pi. Kako? Pa daš mu to što želi njegova duša. Jeste sa mnom? Mislim, ti kužiš dok ja govorim da imam iskustva, ali tako? Volimo te, Isuse. Hvala ti, Isuse. Predivan si, Isuse. Nema nitko ko ti, Isuse. Mora se probuditi duhovna glad u ljudskim srcima i zato im mora biti približen kruh s neba. Tako da oni posegnu za njim i okrijepe se. Uzorak. Ali u stvari ja pokušavam ljude naučiti kako se to radi. Naši su skloni ne dat uzorak, nego mu se parkirati ispred kuće kao da je skladište i istovariti mu 20 kutija. Jeste primijetili to? Uzorak. Manje je bolje. Jeste uhvatili ovo? Samo točka, nova podtema u objavi. Samo nekolicina napravi pokušaj. Što? Pa da kušaju. No oni neće nikad požaliti. Jer oni primaju nešto dragocjeno, ukusno. Što oni nikad više ne žele ostaviti. Zašto? E sad, u sebičnosti razumije, ovo je bolje. Pa niko nije toliko lud da sebe ljubi, da sebi želi loše. Tako on nas vodi. On nas vodi kroz našu vladajuću ljubav. Tako i mi. Sebičnog kroz sebičnu ljubav moraš voditi, jer se mora voditi u slobodnoj volji. Moraš željeti. Moraš mu dati ponudu koju ne može odbiti.
Samo nekolicina napravi pokušaj, no oni nikad neće požaliti, jer oni primaju nešto dragocijeno, ukusno, što oni nikad više ne žele ostaviti. Nijedan duhovni dar ne ostaje neučinkovit. Ukoliko je primljen kao duševna hrana, misli se kao prehrana ili ti ga okrijepa za dušu. Tko prima, i to na sljedeći način, tko prima u žudnji za duhovnom hranom, on će i doživjeti osnaženje, te će ga pun zahvalnosti prepoznat kao kruh s neba. Znaće da je doživio nešto nadnaravno, da je to bio dodir, da je to prisustvo, da to ne može biti od čovjeka, da nije od njega samoga. On će znat, pazi, da je to kruh s neba, i on će svojoj duši dovest živu vodu, pazi, i od pustinje srca zaista načinit plodno tlo. Što? Pa njegova djela u svijetu će u sebi imati život. Sve više i više. Travica, grmovi, stablo koje u sebi imaju sjeme ili imaju plod. Pa onda ribice, pa ptice, pa zvijeri, pa stoka, domaće životinje, pa onda čovjek kao slika Božja. Jeste razumjeli ovo? To je plodonosno tlo. Što čini? U sebi će imati život. I od pustinje, ovo je čudo, mi pričamo o čudo. I od pustinje srca zaista načini plodno tlo. On će osjetiti struju božanske ljubavi i otvoriti ove se. Zašto? Jer ljepšeg, divnijeg, vrijednijeg nema. On će osjetiti struju božanske ljubavi i otvoriti joj se. I on od sad više nikad neće gladovati. Zašto? Pa dobro, čime se nahranio? Pa božanskom ljubavi. Ne bi ti ja, prijatelju moj, išao na staro i da mi platiš. Ne bi ti ja, prijatelju moj, išao na staro da mi platiš. Znate? O, volimo te, Isuse. Kad ti osjetiš struju ljubavi, kad ti to dotakne dušu, pa nema bolje ponude od te ponude. A mi ljudima trebamo omogućiti da to spoznaju, to jest iskuse. I on od sad više nikad neće gladovat, jer čim on žudi za hranom, za svoju dušu, on će ju i primet. O, volim, Matejs. Jer sukladno žudnji primamo, Iva 3:3-3:9, 7:2-9:1. Sukladno žudnji primaš. Sad nekoga vidiš, ništa nije primio, ide se predstaviti kao da ima neku pravu, ono, ispravnu žudnju. Ne, nemaš. Greška, prepreka, smetnja je na našoj strani. I on od sad više nikad neće gladovat, jer čim on žudi za hranom, za svoju dušu, on će joj primit. Točka. Njemu ja šaljem moje glasnike da mu oni pruže što on treba za svoju dušu. To smo mi. Koji mi? Pa, koji budimo duhovnu glad. Koji mu pripravljaju put. Zadnja rečenica, završetak objave, plod kojeg on želi ostvariti u našem životu. I zato. E, kad smo sve shvatili, i zato. Da se to može i dogoditi svakom čovjeku. I zato. Vi trebate biti neprestano aktivni. Mislim, sad ćemo povezati prvu i zadnju rečenicu, ali to je stvarno fascinantno kad...
Hvala ti, Isuse, na onom danu kad je stazom mog života prošao dobri Swedenborg. O, volimo te, Isuse. O, volimo te, Isuse. Slušaj. I zato vi trebate biti neprestano aktivni. Jer je duhovna nevolja ili potreba velika, a jedino moja riječ može ljudima dati ono što oni trebaju kako bi umanjili duhovnu nevolju. Amen. E sad ćemo povezati prvu i zadnju rečenicu. Sjeme plod. Vi bi trebali zgrabiti svaku priliku da budete aktivni za mene i za moje kraljestvo. I onda objava i nakon toga. I zato vi trebate biti neprestano aktivni. Sad znaš i zašto. Trebali bi, evo zašto, budi aktivan. Pazi, i zato vi trebate biti neprestano aktivni, jer je duhovna nevolja ili potreba velika. A jedino moja riječ može ljudima dati ono što oni trebaju kako bi umanjili duhovnu nevolju. Točka. Amen. Na prvu objavu. Jeste se vi isto malo uzbudili? Ha? Volimo te, Isuse. Objava 5.4.3.6 jako je zanimljiva. Ja bih rekao, jako je poticajna, potrebna. Ukazat ću vam i zašto. Ja bih rekao da se ova objava može također nazvati win-win situation. Win-win situation. Dobro, zašto ne win-win, nego win-win? Pa evo sad ću ti objasniti. Win-win situation, kad ovo razumiješ. Dakle, objava 5.4.3.6. Kruh života, prava hrana, pravo piće. Jel vi imate osjećaj kao da nešto dirigiram ovdje? Vama je dodijeljen zadatak kojeg vi doista možete ispuniti ako ste voljni meni služiti. Vama je jasno da se vraćamo na početak, je li tako? Na prvu rečenicu, na prvo, je li tako? Zaokružit ćemo. Slušaj. O čemu pričaš? Pa prvo predavanje, zadatak koji sam dao, pomozite potrebitima. A ako ste voljni biti poslušni, i to je to. Samo zahtjeva vašu neograničenu privrženost njemu i vašu volju da mu budete poslušni. Vi prihvatite ovaj dar i ispunite zadatak. Prva rečenica. Jedan broj ljudi čita objavu doma i piše vama i on čita njima. Ne, vama uključuje tebe. Jeste razumjeli? Vama je dodijeljen zadatak kojeg vi doista možete ispuniti ako ste voljni meni služiti. Točka. On nam u stvari hoće reći da možemo ispuniti ovaj važan zadatak ako smo voljni. Nastavlja. Vi... Dobro, skužili ste da je cura kihnula. Vi trebate jedino prosljeđivati što treba. Vi trebate jedino prosljeđivati ono što ste primili od mene. Vi trebate razdjeljivati onima koji su siromašni duhovnim dobrima, koji potrebuju nužnu duhovnu hranu koju oni mogu crpiti jedino iz moje riječi koja vam je dostavljena odozgo.
Sjećate se prve objave? Prihvatite u svoj poniznosti svaki dar koji vam je ponuđen od ozgo i onda što? Pazi, ispunite Božju volju i služite mu. I onda sad mi to trebamo razdjeljivati. Iskoristite svaku mogućnost da razdjeljujete Božji dragocjeni dar. Jeste uhvatili? Vi trebate jedino prosljeđivati ono što ste primili od mene. Evo, ja vam dajem moje svjedočanstvo. Ova misija, sad već važna misija, sigurno vama, ako ne njima, vama sigurno da, je počela, razvila se, učvrstila se, širi se i blagoslivlja, jer sam ja jedan utjelovio ovu riječ. U početku, kad sam ja došao do ovog, bila je ta riječ. I cijela misija je nastala kroz tu riječ. Ivan 1:1-3. I u toj riječ je bio život i meni svjetlo. I to svjetlo, hvala ti Isuse, na kojem sam ja hodio, utjelovio, je postala misija. Stihovi 4:14, Ivanovog evanđelja, prvo poglavlje. Vi trebate razdjeljivati onima koji su siromašni duhovnim dobrima, koji potrebuju nužnu duhovnu hranu, koju oni mogu crpiti jedino iz moje riječi, koja vam je dostavljena od ozgo. E sad znamo da misli na ovu riječ. Na čistu istinu. Točka. Druga misao, e sad ja odoh u svijeta. Koga susrećem? Dvije vrste ljude. U narodu, naravno, većina su vladajuće crkve, ali su nevjerni i nevjernike koji su kao službeno nevjernici. Imamo službeni i neslužbeni nevjerni. Dobro? Mnogi su gladni kruha života, no mnogi su se zasitili lažnom ili krivom hranom. I oni otud toliko mnogo, tamo gdje nije prava hrana, toliko mnogo primaju da odbijaju koliko im je ponuđen kruh s neba. E što ćeš sad? S tim se ja nosim cijelo vrijeme. Zatrovanim želudac, volimo te Isuse. Imaju zatvor, imaju lošu probavu, ali i dalje ne žele. Napunili se smeće. Pazi. Misli, napunili se hrane koja nije hranjiva. A ove vi najprije morate pokušati navest da se suzdrže lažne hrane. Da idu na post. A to je za vas posao kojeg treba obavljati sa mnogo ljubavi i strpljenja. Vaše bližnje koji je posao, prije svega učini svjesnima toga da oni sebi mogu naštetiti primanjem lažne ili krive hrane, te da oni stoga trebaju vrlo pažljivo ispitati ono što im je ponuđeno. I onda ti, naravno, godinama pričaš o tome. Imate sliku i tome, je li tako? Dobro, to je ova misija. Točka. Otac, nova misa. Ja poznajem veliku duhovnu nevolju onih koji su tako lažno opskrbljeni. To su ljudi u crkvama, to nisu nevjernici, ateisti. Ljudi u crkvama su lažno opskrbljene, hrane se pod izlikom ili hrane se pod uvjerenjem da je to prava hrana, a nije, pa vidi se po njima da nije. Ne hraniš se ti pravom hranom ako nemaš nadgledat sebe i svoje poroke. Jer ta hrana služi za to. Ne hraniš se ti pravom hranom ako se nisi razvio, razvijaš se u službu. Jer na to su pozvani svi vjernici. Koji su stvari sljedbenici Isusa Krista. Nema niti jednog pravog vjernika koji nije sljedbenik Isusa Krista. To ne postoji. U što ti vjeruješ? Pa sigurno ne u Isusove riječi, slijedi tebe. Znate. Samo mi nemoj reći da u to vjeruješ. Idite za mnom.
a ti ne ideš za njim, pa sigurno ne vjeruješ u taj dio. Kršćanstvo je sljedbeništvo. Jeste uhvatili? I ja im želim pomoć kroz vas. To je poruka radnice. Kroz nas. Vi širenjem istine možete uzrokovati puno blagoslova. I to je ova misija. Širenje čiste istine. A vi ste dokaz da se može širenjem istine uzrokovati puno blagoslova. Jer čak i ako pronađete malo suglasnosti, slaganja, kod vaših bližnjih, čak i ako doživite otvoreno odbijanje, što je normalno, kažem normalno u takvim okolnostima, vi niste vi niste govorili jedino tim ljudima na zemlji, nego i bezbrojna bića u duhovnom kraljevstvu čuju vaše riječi, a ona često prihvaćaju lakše od ljudi na zemlji. Jer ona jako pate od gladi i žeđi, koja je međutim utažena onim što vi razdjeljujete. Budući je to što ja razdjeljujem ovdje na svijetu čiste istine prava hrana i pravo piće za svaku izgladnjelu dušu. Ovi ovdje zbog tijela i svijeta žive u prividu da nisu toliko gladni, to ih zbuni pa se trpaju svime i svačim, ali kad ostave tijelo, ostane samo gladna duša. I ta glad je užasno bolna i oni cijene kad im neko hvala ti Isuse, postavi stol, bogato postavlja, i onda se oni okupljaju. Stoga si u pobjedi jer primaju tu koji mogu, a ako ovi ne primaju, u pobjedi si gore jer primaju svi koji pate, koji nema više tijelo, ne su svjesni svoje glade. Pa pazi da ne dospiješ u to stanje. Ma dobro, nemoj mi samo reći, evo opet neka doktrina čudnovata, da sad ti još propovjedaš i odmah na nebu. Da, Efežanima 3.10. Po crkvi se propovjeda, hvala ti Isuse, mnogolika Božja mudrost, ako ovo nije mnogolika, ne znam koja je, mnogolika Božja mudrost po glavarcima i vlastima na nebu. To sam ja. Je li razumijete? Vin, vin. Pazi, jer čak i ako pronađete malo suglasnosti kod vaših bližnjih, čak i ako doživite otvoreno odbijanje, vi niste govorili jedino tim ljudima na zemlji, dakle ovima koji su u crkvama, koji ne primaju, koji odbijaju, nego i bezbrojna, bezbrojna bića u duhovnom kraljevstvu čuju vaše riječi. A ona često, ta bića u duhovnom kraljevstvu, prihvaćaju lakše što govorite od ljudi na zemlji. Jer ona, zašto prihvaća? Jako pate od gladi i žeđe, koja je međutim utažena onim što vi razdjeljujete. Joj, prijatelju moj, kad te boli, kad je teško, kad te neko nahrani, prijatelju moj, ti ćeš se uvijek vratiti. Pazi, jer ona jako pate od gladi i žeđi, koja je međutim utažena onim što vi razdjeljujete. Kad govoriš, kad čitaš. Budući je to, ovdje čista istina, prava hrana i pravo piće za svaku izgladnjelu dušu. Slušaj sad ovo. No, ovi ne primaju, ali primaju ovi. Ali ovi znaju ove i ovi znaju njih. Slušaj sad ovo. No, ono što je učinjeno bićima duhovnog kraljestva ima indirektan učinak na ljude ove zemlje, budući su one stalno njima okružene, te ona često mogu izvršiti veći misaoni utjecaj, pogotovo ako se radi o poznatima, nego kad vi kao ljudi govorite vašim bližnjima. Stoga mi indirektno od matinelu, od odbitkom, dotičemo njih koji ne žele slušati. Ping, bong. I ništa se ne gubi. Nije li riječ Božja veličanstvena? Nije li ovo radosna vijest? Nije li to jedan od razloga zašto je moj osmijeh hvala ti Isuse? Stalno na licu. Kao ne slušam te. Ok.
Vjerujte da se nijedan posao ne obavlja uzaludno ako se vrši za mene i za moje kraljevstvo. Wow. Malo vama super. Wow. Vjerujte da se nijedan posao ne obavlja uzaludno ako se vrši za mene i moje kraljevstvo. Vi sami, dakle mi na tijelu u zemlji, bez uvida u duhovno kraljevstvo, a ne tad, moramo imati baš super svijest, imati uvid u cjelokupnu prošlost, budućnost i sadašnjost. Vi sami učinak ne možete sagledat, pa stoga ne izmjeri. Čega? Pa kad govoriš, ko recimo ja sad. No moja riječ koju vi razdjeljujete u ljubavi, slušaj ovo, radi sama od sebe. O, volimo te Isuse. Jeste upravo čuli? Volimo te Isuse, predivan si Isuse, čudesan si Isuse, hvala tebi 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 Isuse. Evo imamo u Marku 4. poglavlje sjeme koje samo raste. Marko 4. poglavlje, stihovi 26 do 29. Volimo te Isuse, hvala ti Isuse. I govoraše, tako je kraljestvo Božje, kao kad čovjek baci sjeme na zemlju i spava i ustaje noću i danju, i sjeme klija i raste i sam ne zna kako. Jeste čuli ovo? Jer zemlja sama od sebe rod donosi, najprije stabljiku, zatim klas, a onda puno zrno u klasu, a kad plod dopusti, odmah šalje srp, jer je žetva prispjela. Pa zar nije to kao Izaja 55, stihovi 10 i 11? Volimo te Isuse, hvala tebi Isuse, gdje govori o sjemenu. Jer kao što pazi kiša i snijeg padaju s neba i onamo se ne vraćaju, nego natapaju zemlju i daju da ona rodi i da iz nje nikne, kako bi dala sjeme sijaču i kruha za jelo, tako će bit s mojom riječju kad izađe iz mojih usta. Neće se k meni vratit prazna, nego će izvršit ono što sam htio i uspjet u onome zbog čega je posla. To što ti ne vidiš, ne brini, ona radi čim je izgovorena. To je vječno sjeme, nepropadljivo sjeme. 1. Petrova 1, stihovi 23 i 25. Pazi, volimo te Isuse, vi sami učinak ne možete sagledat, pa stoga ni izmjerit. No moja riječ koju vi razdjeljujete u ljubavi radi sama od sebe. I snagu moje riječi osjećaju nebrojene duše. O, volimo te Isuse. Wow. Zato, zbog čega? Pa evo zbog upravo rečenog, što to ostvaruje učinak, bez obzira da li se vidi u sobi ili ne. Zato vi samo ne smijete popustiti. Vi ne smijete postati mlaki i lijeni u radu u vinogradu. Onda ćete vi također uspješno obavljati vašu službu i vi ćete pomoći mnogim dušama koje se bore na zemlji i u onu stranu. Kako ćemo im pomoći? Pa primit će snagu da se izbore. Primit će snagu, izborit će se, tako da ih više neće ni napadat, jer vrag, đavo neće imati ništa u njima da napadne, pa ide dalje. Kao i u slučaju Isusa. Volimo te Isusa. A nije li to veličanstveno? Jedino istina njima može donijeti izbavljenje.
Jedino istina njima može donijeti izbavljenje. Obmana ih međutim vezuje. I stoga ti, koja je obmana? Povi u crkvama, povi nevjernici u drugim vjerama, u raznim religijama, pravcima, tehnikama, kultovima. Jedino istina njima može donijeti izbavljenje. Obmana ih međutim vezuje i stoga ti lanci moraju biti raskinuti dostavljanjem istine, dostavljanjem riječi koja dolazi od Oskoga. Pa pitam se ja, koja je to riječ ovdje, o kojoj to riječi on govori? Ha? Slušaj ovu rečenicu. Zato vi, zbog čega? Učinak ne može sagledat, volimo te Isuse, niti izmjerit. Zato vi samo ne smijete popustit, vi ne smijete postat mlaki i ljeni u radu u vinogradu. Onda ćete vi također uspješno obavljat vašu službu. Što znači uspješno? Pa bit će roda. I vi ćete pomoć mnogim dušama koje se bore na zemlji i u onostrano. Zašto? Pa jedino istina njima može donijeti izbavljenje, obmana ih međutim vezuje. I stoga ti lanci obmane moraju biti raskinuti dostavljanjem istine, dostavljanjem riječi koja dolazi od Ozbo. Idemo samo malo niže u Izaju 58, jer kaže on u 6. stihu: hvala ti Isuse, nije li ovo post koji sam zahtijevao? Driješit spone opačine, raskidat uze jarmene i puštat na slobodu potlačene, te da svaki jaram prekinete. Kad kaže prekine, misli slomije. Pa to je to. To je post koji moj povolj, prijatelju moj. Jeste uhvatili poveznicu sa Izajom 58, točnije 6. stihom? Točka, druga misla. Čak i ako vam ovaj rad izgleda premalen, što meni ne izgleda sad, iako izgleda u odnosu na, recimo, broj pratitelja nekih pop zvijezda, da ne imenujem nekoga kod nas, a pogotovo van, ali ja sad pričam o početcima. Prijatelju moj, ti kad kreneš, uvijek je mali broj, ali moraš ustrajati, moraš vjerovati u sjeme, moraš to raditi iz užitka, iz unutra, pa ne čekaš neku plaću i ne ovisiš o vanjskim okolnostima. Čak i ako vam ovaj rad izgleda premalen, odnosno malo uspješan, jedina izbavljena duša koja je tako kroz vaš rad na spomenuti način uvedena u istinu za sobom. Ima mnoštvo neupućenih duša koje one, te duše, opet mogu podučit i također izbavit iz tame. Koje one? Pa svaka ta jedna podučena duša ima oko sebe mnoštvo neupućenih, koju svaka od njih jedna neupućena može ponovo podučit i izbaviti iz tame. O, volimo te Isuse, zato gorljivo ili marljivo obavljajte vaš posao kojeg sam vam ja naložio. I vjerujte, a to je važno, vjerovati da ga možemo obavljati marljivo, da nas vanjske okolnosti pribjedni neuspjesi, neobeshrabri. I vjerujte da ništa nije učinjeno uzaludno, da se blagoslov vaše aktivnosti proteže na mnoga bića, da vi pomažete vašim bližnjima, a također i onostranim dušama. Ako, jer ovo je zadnja rečenica, vi samo uvijek razdjeljujete ono što vam je pružila moja ljubav i milost, ako ste vi orno i neumorno aktivni za mene i moje kraljevstvo. Spojit ćemo sad, amen, prvu i zadnju rečenicu da vidite ljepotu.
Vama je dodijeljen zadatak kojeg vi doista možete ispuniti ako ste voljni meni služiti. Vi trebate jedino prosljeđivati ono što ste primili od mene. Vi trebate razdjeljivati onima koji su siromašni duhovim dobrima. Zadnja rečenica ili misao. Zato, nakon što je sve objasnio, da se ništa ne gubi, da nije bitno da li je pred nama konkretno u broju ljudi kojima govorimo toliki uspjeh, jer da se to proteže i na vječnost i na duše unostano i daje nam to kao ohrabrenje da ne posustanemo, jer se nijedna riječ Božja ne izgubi, uvijek donosi rod. Izaja 55 stihovi 10 i 11. Zato gorljivo, zadnja rečenica, zadnja misa u objavi plod, zadnja rečenica na ovom predavanju, zadnja rečenica na ovom seminaru, zato i svrha ovog seminara, zato gorljivo ili marljivo govori mene i o mene i preko mene vama. Zato gorljivo, marljivo obavljajte vaš posao kojeg sam vam ja naložio. I vjerujte da ništa nije učinjeno uzaludno, da se blagoslov vaše aktivnosti proteže na mnoga bića, da vi pomažete vašim bližnjima u svijetu, a također i onostranim dušama. Ako vi samo uvijek razdjeljujete ono što vam je pružila moja ljubav i milost. Ako, dakle postoji uvjet, ste vi orno i neumorno aktivni za mene i moje kraljevstvo. Što je ujedno i moja molitva za mene, da budem još bolji, orni, učinkoviti i za sve vas. Da se aktivirate ako niste, ili još više budete aktivni ako već jeste, i za sve naše drage i cijenjene slušatelje i pratitelje. U ime Isusovo, amen. Amen. Amen.